postoje različiti oblici nasilja koje djeca mogu doživjeti. To su fizičko, psihičko, vršnjačko i elektroničko nasilje. Jedan od oblika nasilja o kojem se najrjeđe priča je seksualno nasilje. Upravo o tome pričamo danas. Seksualno nasilje nad djecom je seksualna zloupotreba djeteta mlađeg od 18 godina od strane odrasle osobe. Seksualno nasilje pojavljuje se u različitim oblicima. Uključuje neželjene seksualne komentare i primjedbe. Svaki oblik seksualnog nasilja koji je povezan s internetskim okruženjem. Ovakvi sadržaji mogu uključivati poruke, slike, komentare, video uratke te druge audiovizualne materijale intimnog sadržaja. Nasilje u mladenačkim vezama može biti fizičko, psihičko, emocionalno i seksualno. Nasilje u vezi je nastojanje nasilnih partnera da steknu ili održe moć i kontrolu. Naprimjer, djevojka može osjećati da nema moć ili pravo reći ne. Djevojke značajno češće od mladića doživljavaju različite oblike nasilja u mladenačkim vezama, pa tako i seksualno nasilje. Djevojke su češće od mladića žrtve ponovljenog nasilja u vezama. Seksualno nasilje je oko nas. Jedno od pet djece preživi neki oblik seksualnog nasilja do 18. godine života. Više od 2/3 djece vidjelo je seksualne fotografije ili film gole osobe, a da to nisu imali namjeru vidjeti. Seksualno nasilje je oko nas. Jedno od pet djece preživi neki oblik seksualnog nasilja do 18. godine života. Seksualno nasilje je rodno uvjetovano nasilje. To znači da seksualno nasilje najčešće doživljavaju djevojčice, djevojke, žene. Najčešći počinitelji seksualnog nasilja su mladići, muškarci. Od 5 djece koje prežive seksualno nasilje, 4 su djevojčice i 1 je dječak. Razgovor o toj temi može izazvati nelagodu. Tema seksualnog nasilja okružena je brojnim predrasudama. Predrasude su netočna uvjerenja i stavovi. Te predrasude umanjuju težinu preživljenog nasilja, opravdavaju počinitelja i optužuju žrtvu. Predrasude otežavaju djeci koja su zlostavljena da potraže i dobiju pomoć. Počinitelji seksualnog nasilja su najčešće osobe muškog spola. To je najčešće osoba kojoj dijete vjeruje, koja je autoritet za dijete i ima moć nad djetetom. Većina počinitelja su djeci poznate i bliske osobe, kao što su članovi obitelji, učitelji, treneri, obiteljski prijatelji, susjedi. Počinitelji mogu biti i druga djeca. Počinitelji mogu biti partneri ili partnerice u mladenačkim vezama. Počinitelje seksualnog nasilja ne možemo ni po čemu prepoznati. Seksualno nasilje može se dogoditi bilo gdje. Djeca i mladi mogu doživjeti seksualno nasilje na različitim mjestima. U vlastitom domu, u školi, u vezi, na društvenim mrežama, na ulici i na javnim prostorima. Najčešće tamo gdje djeca vjeruju da su najsigurnije. Većina ljudi ne vjeruje djeci kada kažu da su zlostavljane i zbog toga je djeci teško ispričati svoje iskustvo. Djeca se teško odluče progovoriti o preživljenom seksualnom nasilju.
Razlozi su brojni. Strah od počinitelja, strah od toga da im nitko neće vjerovati, strah od toga da im nitko neće pomoći, bespomoćnost i sami nisu sigurni je li to nasilje. Seksualno nasilje ostavlja ozbiljne posljedice na razvoj i zdravlje djeteta. Kod neke djece dolazi do pada ocjena i zanimanja za školu, neka djeca postaju povučena, ne vjeruju nikome. Neka djeca su uplašena, teško izlaze na kraj sa preživljenim nasiljem. Neka djeca imaju problema sa spavanjem ili problema u ponašanju. Kada prepoznamo neku promjenu kod drugog djeteta, važno je da iskažemo brigu, nikad osudu. Postoje i djeca koja toliko duboko čuvaju ovu lošu tajnu da se iz njihovog ponašanja ne može ni naslutiti što ih muči. Važno je da se dijete koje je proživjelo ili proživljava seksualno zlostavljanje povjeri odrasloj osobi od povjerenja. Ako prva odrasla osoba ne vjeruje djetetu ili ne poduzima ništa, ne treba odustati. Postoje odrasle osobe koje su spremne učiniti sve što mogu da pomognu djetetu. Najvažnije je biti uporan i pronaći je. Zapamtite, dijete nikada nije krivo za preživljeno seksualno nasilje. Odgovornost je isključivo na počinitelju. Mi ti vjerujemo.